Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Dragi pedašice, prištimani pedaši, u današnjoj emisiji morate vidjeti kako je bilo na danu Heligonke kaj je održan v Petrove gori. Pustili bomo ljudi kaj su govorili, prva tri izvođača. Ostali izvođači budu išli čez leto par emisija. Budete s nami, lučite nas. Dobar dan svima, lijep pozdrav u našoj lijepoj Petrovoj gori. Prekrasan dan za ovako događanje kojega smo spremali ja i moji dečki iz udruge Zagorje moje više od 2,5 godine i konačno smo došli do svog cilja i mislim da je to jedna lijepa, lijepa budućnost za ovaj instrument koji se zove heligonka, koji je za malo skoro pa i bio zaboravljen u ovim našim krajevima. Ali kad gledamo povijest heligonke u Hrvatskoj, onda mogu slobodno reći da je taj instrument se proteže od Međimorja do Savudrije gore. Znači, moglo bi se reći u dio alpske zone Hrvatske. Znači, od Istre do Međimorja, kroz Zagorje, kroz nas Kumrovec, kroz Ravnu goru, Delnice, Rijeku i tako dalje. Tu je taj instrument doma. Malo se znalo za to, a mislim da ćemo od današnjeg dana znati možda malo više i da ćemo taj instrument početi cijeniti ono koje su nam naši dedi, mogu reći slobodno, i pradedi ostavili. Samo da velim da tu kod naše crkvice male, male ali puno znači za nas Petrovčane u Petrovoj gori, leži na žalost pokojnih preko 30-ak naših domaćih muži koji su svirali heligonke, harmonike, vidimo na našem rolopu to. To je povijest ovoga podneblja. Tri male općine, Lobor, Novi Glubovec i Miholjan. Dakle, ovi ljudi su svirali u heligonke, harmonike. I stoga smo mi dužni da to danas kažemo njima. Jedan pljesak za naše pokojnike, ako već niš drugo, Barda harmonika ostane u lijepom sjećanju. Hvala lijepo. I da nas, koliko nas ima u Zagorju, koliko smo aktivni, to je 5 muži iz Kumrovca i nas je 5 tu iz ovog dijela. Nažalost, jedan dečko nije mogao, Darko Pavleković, radi svojih profesionalnih obaveza, nije mogao danas biti s nama. Međutim, mislim da ćemo mi itekako opravdati ovaj današnji dan i pokazati da heligonka još uvijek živi i da će tek od današnjeg dana ta heligonka saživjeti. Prije svega, lijep pozdrav vama posjetiteljima, svima koji ste ovdje došli, poseban pozdrav našim gostima iz Njemačke, Slovenije, iz Matulja, Kumrovca i okolice i našeg Loborskog kraja. Zahvaljujem se svima koji su nam pomogli da realiziramo ovaj koncert i bez čije pomoći to ne bi bilo moguće. Mjesnom odboru Petrove gore, svim ljudima osnovnoj školi, posebno općini Lobor bez čije pomoći to ne bi bilo moguće napraviti. Ja ću vas samo u nekoliko 3 do 4 minute upoznati sa udrugom Zagorje moje. Dakle, prije 2 godine smo mi osnovali našu udrugu, ali zbog čega? Postavlja se pitanje. Zbog toga jer smo uočili da zagorska muzika polki i valcera se izvodi sve manje i manje. Mi želimo preokrenuti te trendove. Mi želimo da se ta glazba shvati ne samo kao muzika, nego kao dio kulture Zagorja u okviru europskih kretanja i integracija. Dakle, polke i valceri su dio ne glazbene kulture, nego opće kulture Hrvatskog Zagorja i sastavni dio zapadnoeuropske kulture. I u tom smislu mi provodimo nekoliko programa kojima želimo revitalizirati tu muziku u našim krajevima.
prva i osnovna metoda je da mi provodimo radionice u osnovnim školama. Dakle, rad sa djecom, da ih odgajamo za tu i takvu muziku. Što znači da smo mi održali radionice u osnovnoj školi u Mihovljanu, u Novom Golubovcu i u Loboru. Ukupno je bilo prisutno oko 300 učenika na tim radionicama. Dakle, radionice su interaktivne, učenici slušaju, naši glazbeni sastavi izvode tu glazbu i na kraju smo svi sretni i zadovoljni, smatramo da i učenici. Zašto je nastao ovaj koncert polki i valcera, odnosno heligonke? Pa upravo zbog toga, jer mi ne samo da ne želimo obnoviti sjećanje na heligonku, nego želimo joj dati mjesto u našoj kulturi. Dakle, ovaj koncert je na tragu našeg cilja da se više sluša ta muzika, da se spozna ponos Zagorja i da se on izražava kroz glazbu, kroz polke i valcere i ovu heligonku. Na kraju želio bih reći da imamo dosta planova kako realizirati naše ciljeve i vidjet ćete da će to biti vrlo uspješno i da već nakon tih radionica osjećamo pojačani interes učenika, djece, osnovne škole za tu i takvu vrstu muzike. Ja ću se ukratko zahvaliti predsjedniku i predsjedništvu udruge Zagorje Moje, prije svega na kompletnom programu kojeg su predložili i kojem su krenuli u djelovanje svoje udruge. Itekako je to hvale vrijedan i potreban program za naše podneblje. Ove radionice o kojoj nam je pričao gospodin Tkalec stvarno su nešto što se mora održavati dalje, jer naša tradicija, našu tradiciju moramo svi zajedno prenašati na naše mlade, to nam mora biti interes. Mladi su naša budućnost i naravno da očekujemo od naše mladeži da podržavaju i njeguju svaku našu tradiciju, a tako i heligonku, a i naše plesove Zagorja i šire. Ja vam danas želim ugodnu zabavu ovdje. Uživajmo svi zajedno u glazbama heligonke, u plesu polkih i valcera. Vjerujem da će se ova tradicija, ova manifestacija nastaviti i sljedeću godinu, da ćemo ovdje biti svi skupa još u većem broju. Hvala lijepa i živjeli. Thank you.
Sutra ujutro bude temperatura oko 16 stupnjeva Celzijusa, po danu bi trebala dojti do 26. Jutro bude još malo tu i tam sunčano, ali bude rasla na oblaka, k večeru budu su mogući pljuskovi i grmljavinska nevremena. Puha bude koje kakvi veter. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Ako imate nekakvu proslavu, godišnicu, obljetnicu ili bi šteli pokazati svijetu kaj djelate, s čim se bavite, nazovite na broj telefona 092-305-3857 pa se bomo sve dogovorili. Budete čuli koliko kaj košta i kako to sve skupa zgleda. Isto tako sve to morate vidjeti na našim internet stranicama zagorska.tv. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u Trifetalju 8. ure i lučite nas! U očima mojim, nek ti suze kažu sve.